par dobrih pojena. Hoću, gdje igraš? Hoćeš sa tvojom pa ćeš mi poslati? Molim? Hoćeš sa tvojom telefonom pa ćeš mi poslati ili sa mom? Ne, ovaj, bit će to na YouTube. Gdje igraš? A možeš da mi prebaciš telefon, da? Mogu. Tamo igra, 11. A, tamo. A ovdje? Zoran Đokić, sto broj dva. Zoran Đokić, sto broj dva. Thank you.
Kovačević Josip, 11.